Mislim da je bila jedna zaslužena pobjeda, da su momci odigrali na vrlo visokom nivou cijelu utakmicu. Imali smo neku krizu, možda prvih 15 minuti prvoga i drugog poluvremena, ali kad gledamo svih 90 minuta, mislim da je zaslužena 3 boda i ništa, idemo malo ovo proslaviti. Trener jako zadovoljan što smo osvojili sva 3 boda i okreniti se odmah Rijeci i idućoj utakmici i pokušati osvojiti sva 3 boda. Da, vjerovali smo jedan u drugoga, bili smo puni samopouzdanja. Malo smo promijenili formaciju, znači 4 zada i mislim da je to urodilo plodom i da smo odigrali dobru utakmicu. Pa mislim čak taj promašen je na Esteras, da smo se još više ujedinili nakon toga, još više dobili nekakvi nalet energije i mislim da je to bio ključ. Iako smo ga promašili, ali mislim da je to bio ključ. Može li riječ dio Čuviću? S njim igram cijeli život, mislim da je sjajan igrač i neka samo nastavi, svaka mu čast na ovoj današnjoj predstavi. Do kraja su još 2 utakmice protiv Rijeke i Intera. Da, okrećemo se novoj utakmici Rijeci, odmah od utorka, od novog treninga, pripremamo samo za Rijeku i ovo stavljamo iza sebe i idemo dalje.